Ok, imam puno vijesti za vas koje su se dogodile u zadnjih tipa godinu dana ili tako nešto, tako da idemo. Za one koji ne znaju, ja sam Marko i sad ćete me malo bolje upoznati. Mislim da će ovo biti kratak video, ali želim vam samo ispričati što se dešava sa mnom u zadnjih godinu dana. Apsolutno ne znam odakle bih počeo, ali mislim da bi mogao početi od glazbe. U biti studiram tamburu u Osijeku i završio sam prvu godinu studija prije 2 godine. Nakon toga sam pauzirao 1 godinu, nisam upisao drugu odmah. I o tome sam vam pričao u nekom mom prošlom videu. Dakle, prva stvar u životu je da nakon godinu dana pauze sam se vratio studiranju i sad sam opet u Osijeku na studiju za tamburu. Naravno, želim reći da uopće ne želim za tih godine dana što sam pauzirao. Smatram da mi je to stvarno dobro došlo, da mi je trebalo i da sam puno toga naučio u tih godinu dana. Druga stvar koju možda primjećujete je okruženje, možda ne prepoznajete prostor. To je zato što sam odselio u Zagreb, sad živim u Zagrebu u stanu. Stan je jako lijep, nov je, još naravno tu ima nekih detalja za popraviti, urediti do kraja, ali u globalu je to to recimo. Ima dosta razloga zašto sam odlučio živjeti u Zagrebu, ali jedan od glavnih razloga je to što mi Zagreb nudi puno opcija koje ne mogu dobiti nigdje drugdje osim. A sad dalje će mi samo vrijeme pokazati koliko mi odgovara Zagreb i kako ću se ja snaći. To je to. Od ranog jutra. On čeka s krive strane zgrade. Iduća bitna stvar koju vam želim reći je da sam si kupio novu kameru. I zbog te kamere ja ne izgledam više ovako i ne zvučim više ovako, već izgledam ovako i zvučim ovako. Oh my god! Kupio sam ovu zvijer i jako sam sretan zbog toga, sam mogu ja ovo popravio youtuber. Došli smo u arenu, idemo na jedan rođendan kod neke njene rođakinje, pa ćemo ovo kupiti pončić i eto. Uz sve ove promjene koje ste do sad čuli, još jedna velika promjena koja mislim da će vas zainteresirati najviše, je to da pokrećem podcast kanal i cover kanal. To jest nije samo cover kanal, na početku će biti većinom coveri, ali poslije planiram izbacivati svoje pjesme. Sad sam odlučio to raditi ono na maksimum i baš ću se potruditi da to uspijem. Dakle, cilj ovog kanala mi je trenutno izbacivati video svaki tjedan i otvoriti drugi kanal, to je taj podcast kanal gdje ćemo isto izbacivati svaki tjedan podcast, gdje ću pokušati dovoditi što interesantnije goste i pričati o što interesantnijim zanimljivim temama. Mog dobrog prijatelja Tomislava će došto često vidjeti u podcastu, vrlo vjerojatno će on dosta podcasta voditi sa mnom, tako da puno planova za iduću godinu, pokušat ću to što bolje odraditi. Koga ti snimate? Znaš li? Dobro ime, moraš to odmah zastavati. Vidiš, kad imaš ovakvu ogromnu kameru, onda ti ljudi zaustavljaju i kaže ne smiješ snimati. Ali dobro, nema veze, mi ćemo sam sekundicu, kupili smo ova na čuda videstatu videa, ja ne znam kako se zove, ali dobro, to smo kupili za poklon. Kupio sam si radni stol, ne znam jesi to doživjeli, ali imam tu sad ovih gluposti, znači da ne stoji tu, lijepo je sve složeno. To je sad samo tijekom snimanja ovak izgleda, ali moram si stalak kupiti, ove 2 kutije su mi trenutno stalak. S ovim čudom ćete isto uskoro vidjeti puno toga, ove kablove sad nemojte doživljavati, to moram spremiti, ovo je tek stavljeno tu. Ja. Šta radiš? E sad, da ne dužim više, već za idući tjedan sam vam pripremio video sa sekama. Pivat ćemo opet malo ja i seke, znam da to volite, tako da dat ćemo vam još malo toga. Sad otvaram ovaj laptop. Idemo od tog predatora napraviti predatora od YouTube kanala. Hvala vam još jednom na podršci, a mi se vidimo u narednih godinu dana, nadam se što više, točnije vjerujem što više i znam da će to biti što više. I idemo skupa napraviti od ovog kanala zvijer. Znam da možemo postati najbolji kanal na Balkanu, tako da, ajmo svi na posao. I ja i vi.